Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Zdravo, kralju naš, ocu poslušni, na raspeće vođeni kao janje na klanje. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Isus, sjedeći sa svojim učenicima za stolom, potresen u duhu posvjedoči. Zaista, zaista kaže vam, jedan će me od vas izdati. Učenici se zagledahu među sobom u neudoumici o kome to govori. A jedan od njegovih učenika, onaj koga Isus ljubio, bijaše za stolom Isusu uz grudi. Šimun Petar dade mu znak i reče, pitaj tko je taj o kome govori. Ovaj se tako privine Isusu na grudi te ga upita, Gospodine, tko je taj? Isus odgovori, onaj kome ja dadnem umočen zalogaj. Tada umoči zalogaj, uze ga i dade Judi, sinu Šimuna Iškariotskoga. Poslije tog zalogaja uđe unj sotona. Još mu Isus dometne, što činiš, čini brzo. Nijedan od sustolnika nije razumio zašto mu je to rekao. Budući da je Juda imao kesu, neki su mislili da mu Isus rekao kupi što nam treba za blagdan ili neka poda nešto siromasima. On dakle uzme zalogaj i odmah iziđe, a bijaše noć. Pošto dakle Juda iziđe, reče Isus, sada je proslavljen sin čovječi i Bog je proslavljen u njemu. Ako se Bog proslavi u njemu, i njega će Bog proslavljati u sebi. Da, uskoro će ga proslaviti. Dječice, još sam malo s vama, tražit ćete me, ali kao što rekao Židovima, kažem sada i vama, kamo ja odlazim, vi ne možete otići. Kaže mu Šimun Petar, Gospodine, kamo to odlaziš? Isus mu odgovori, kamo ja odlazim, ti za sad ne možeš poći za mnom, no poći ćeš poslije. Na to će mu Petar, Gospodine, a zašto sada ne bih mogao poći za tobom? Život ću svoj položiti za tebe. Odgovori Isus, život ćeš svoj položiti za mene. Zaista, zaista, kažem ti, pjetao neće zapjevati dok me tri put ne zatajiš. Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Dragi brate, draga sestro, ovo posebno vrijeme, ne samo po deklarativnom obliku, nego po praktičnom, sigurno pored niza tjeskoba, pored niza poteškoća, pored niza slabosti, može nam ponuditi i niz pouke, vrijednosti. Stvari na koje smo se tako navikli da nam nisu postale toliko presudne ili na određen način bitne, danas kada su nam uskraćene, dobivaju svoju posebnu vrijednost. Vjerujem kako u nizu postojećih naviknutih stvari, danas svima nama, a vjerujem i vaša prisutnost uz televizijske ekrane, upravo svjedoči tome, pokazuje glad za stvarima koje smo svakodnevno imali na dohvat ruke, a kojima možda nekad nismo s nekom pažnjom, nekom vrijednošću pristupali. Danas nam je uskraćena. Danas prazna crkva nije znak slabosti vjere, kako bi neko pomišljao. Danas prazna crkva pokazuje oprez, ali pokazuje značenje kolika je praznina u našem srcu, u našoj duši, kada nam se ukrade, Gospodin, sigurnost, postojanost. Ovih dana često razgovaram s ljudima i mnogi mi kažu da naviknuto je danas prekinuto. Nešto na što su navikli za cvjetnicu, za veliki tjedan,
nešto što ćemo sljedećih dana proživljavati, danas je prekinuto, ostaje negdje daleko, otrgnuto. Netko će u tom nekom strahu pomišljati da neće nam biti ovo uskraćeno samo određeno vrijeme, nego do vijeka. Što više, neki u strahu govore da nam neće samo ukrasti Uskrs, nego i Božić. Kao da taj strah postaje toliko dominantan da iz ovog meteža ne možemo izaći. Ali vratimo se na vrijednost koja ovome trenutku je u očima Božijim. Vrijednost koju smo mogli čuti u samom evanđelskom odlomku, u sigurnosti zajedništva slavljenja Paske, u bezbrižnosti jer je s njima učitelj i ništa im se ne može dogoditi, još u onom osjećaju ugodnome kada su proslavili Isusov slavni ulazak u hram, u tom blagostanju i toj nepomičnosti dobra, Isus daje jedno upozorenje koje na određen način stvara metež. I kaže, jedan će me od vas izdati. Naravno, mi prvo što sad pomišljamo, znajući da se tu radi o Judi Iškariotskome, i naša pažnja je usmjerena prema Judi. No je li jedino Juda izdao Isusa? Je li Isusa i danas izdaje samo netko po našem razmišljanju kao onaj koga upiremo prstom? S Isusom nije bio samo Juda. Bio je jedan Petar koji će istu večer Isusa zatajiti. Bio je i Toma koji dan poslije za Isusa posumnjati. Bilo je niz drugih apostola koji su pobjegli u trenutku meteža. Opasnost izdaje nije samo nad onim koji je imenovan prije ili koga mi imenujemo mi danas. Opasnost izdaje se pokazuje u potencijalnom dijelu vrijednosti koju zapostavljamo i ja i ti danas, brate i sestro. Meni kao svećenik koji je poprilično neugodno, neobično promatrati praznu crkvu, kao što je, vjerujem, mnogima od vas neobično i neugodno slaveć misu gledati samo preko ekrana. Ulazak u crkvu nakon tjedan, dva, mnogima je bio tako emotivan da su zaplakali. Nedostaje nam ta vrijednost. Ali upravo to nedostajanje vrijednosti se nikako ne smije pokazati samo onda kada nam netko nešto ukrade. Nego nedostajanje vrijednosti nam se u obliku osobnog ispita savjesti treba pokazati i u trenutku kada mi nešto zapostavljamo. Ili kada, stavljajući sebe u prvi plan, nešto izguravamo. I Petar je sebe stavio u prvi plan. I Toma je stavio sebe u prvi plan, kao što Juda. I riječi koje je Isus izrekao Judi nisu upravljene samo Judi, nego upravljene su i mene i tebi, brata i sestra. Što činiš, čini brzo. Ako činiš dobro, odlično, čini brzo. Da stigneš učiniti opet nešto dobro. Ako činiš nešto loše, učini još brže. Da nestane. Ulazak u veliki tjedan nam upravo u ovom metežu postaje kao jedan trenutak u kojem možemo prepoznati sebe gdje smo. Ova sada odvojenost koju nam netko nameće, koju prkosimo nekad, koju nekad pomišljamo da je nepotrebna, ta odvojenost je, brate i sestro, tako često prisutna u svakodnevnici kada nam nitko nije branio ući u crkvu. Kada nam niko nije branio se pomoliti. Kada je crkva i molitva bila stavljena samo u neki prostor, neko vrijeme, običaj, ali navike. Jako tužno je da netko, recimo, dolazi na misu samo onda kada je godišnjica njegovog pokojnika, ali kada je misna nakana njegovog pokojnika. Kao da je misna žrtva samo tada. Misna žrtva, brate i sestra, je uvijek. I ta posljednja večera, ta misa koju Bog slavi ne samo s apostolima, nego sa svima nama, je trenutak u kojem svakome od nas želi reći, ma ti si moje vrijedno
ljubljeno dijete, ali i dijete koje zna pogriješiti. Popravi se, obrati se, učini preokret, učini nešto veliko, učini nešto po čemu ćeš ti prvenstveno osjećati da si dijete Božije, a potom te drugima podijeliti. Upravo u takvom ozračju promatrati ovaj metež, ovu nevolju, ovu poteškoću je izazov po kojem život nikako ne smije biti omeđen samo negativnim, nego to negativno može biti izazov po kojem ću pokazati svoju pozitivnost. I ti i ja, brate i sestro, i svi mi, vrijednost po kojem slaviti Boga nije privilegiji, nego ponuda svakome. A taj svatko može do Boga doći upravo preko nas, koji se smatramo bližima, apostolima, onima kojima Bog povjerava veliku službu, veliku vrijednost, veliku cijenu, prenijeti radosnu vijest svim ljudima dobre volje. Tako neka bude. Amen.